Da imam čarobni štapić, blistala bi cijela planeta, jer šta joj ljudi rade, prava je šteta. Svako dijete bilo bi sretno i svaki dan bi bio kao rođendan. Slatkiše bismo sa grana brali, uvijek se ispod njih igrali. Jednim jezikom svi bismo na svijetu govorili, bolje se razumjeli i više voljeli. Svaki dan bi duga na nebu bila i sve bi nam želje ispunila. Svi bismo krila slobode imali, letjeli i sretni svijet obilazili. Moj je najveći san da imam čarobni štapić bar na jedan dan.